Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u vijesti. Katolička crkva danas slavi blagdan Sveta Tri Kralja ili Bogojavljenja. Oni su se prema Evanđelju po Mateju, prateći betlehemsku zvijezdu, s istoka došli pokloniti Isusu nakon rođenja. Baltazar, Melkior i Gašpar donijeli su i tri dara. Tamjan kao poklon božanstvu, zlato kao poklon kralju i smirnu kao poklon čovjeku. Svečanom svetom misom blagdan Bogojavljenja proslavljen je u crkvi Presvetog Trojstva. Po prvi puta razbija se uski krug, rekli bismo, oko Isusa. Marija, Josip, pastiri. Dolaze trojica velikih ljudi, predstavnika svih drugih naroda koji će ući u jedan narod Božji, Svetu crkvu. Pa evo, upravo to nas podsjeća da smo i mi Hrvati bili nekada pripadali poganskim narodima i da smo kao narod ušli u zajednicu Božjeg naroda, crkve, po svetom krštenju. A pravoslavni kršćani koji Božić slave po julijanskom kalendaru obilježavaju Badnjak. Vjernici će se večeras okupiti u crkvama na bogoslužjima na kojem će biti posvećeni Badnjaci. To je jedan od brojnih božićnih običaja. Na Badnjak se peče i pečenica, pripremaju se i posebni kolači, jedan od njih je i česnica. U nju se stavlja novčić, a vjerovanje kaže, tko novčić pronađe, pratit će ga blagostanje i bogatstvo tijekom cijele godine. Na Božiću jutro prije svitanja zazvonit će sva zvona na pravoslavnim hramovima objavljujući rođenje Sina Božjeg. Kao i svake godine dočekamo Badnjak, pripremamo se za rođenje Bogomladenca Hrista, pa se tako molitveno pripremamo i sa današnjim liturgijom, pa večerašnjim nalaganjem i paljenjem Badnjaka večeras u 5 sati imamo na crkvištu i time već najavljujemo rođenje Hristovo, s tim što imamo večeras u ponoć jutrenje i sutra opet liturgija u 9 sati na sami dan rođenja Hristovog. A u 2016. ušli smo s temperaturama ispod ništice, a dočekao nas je i dugo očekivani snijeg. Ugodno ili ne, iznenađenje koje je dočekalo djelatnike kao i migrante unutar tranzitnog centra na Bilišu, a kroz koji je od 3. studenog prošlo gotovo 260.000 osoba. Unatoč nepovoljnim vremenskim prilikama, izbjeglice i dalje doduše u manjem broju pristižu u taj isti kamp, a od MUP-a doznajemo da im to ne stvara neke veće poteškoće. Može se reći da u zadnje vrijeme ljudi dođu malo bolje obučeni, znači da na ovoj ruti kad prolaze i od Grčke, Makedonije, Srbije do Hrvatske, da očito i na tom putu dobe neku pomoć. Ono što im prifali dobe ovdje u Slavonskom Brodu. Sve teče na isti način kao što je teklo i od samog početka, dakle bez ikakvih incidenata sve protiče i u najboljem redu, s tim što je sam posao zapravo teče kao jedna rutina. Limači nogometnog kluba Graničar iz Brodsko Varoša imali su uspješnu polusezonu u natjecanju prve županijske lige skupine Istok. Naime, godinama su se Limači iz Varoša natjecali u skupini Centar, pa su u nove sezoni htjeli malo promijeniti i klubove i suparnike. Iz Županijskog nogometnog saveza dali su im odobrenje za igranjem u istoj skupini u kojoj su barem prema prvom dijelu natjecanja pokazali najviše. U prošloj sezoni Limači Graničara bili su prvaci prve županijske nogometne lige skupina Centar, te su u 2015. bili na niz turnira velikog i malog nogometa. U svojoj ligi skupine Istok na polusezoni osvojili su prvo mjesto s 10 pobjeda, dvije neodlučene, te su bez poraza, što je niz od preko godinu dana da nisu izgubili utakmicu. U njihovoj skupini je 13 klubova, dok je bod iza njih na drugom mjestu Slavonac iz Bukovlja, a Podvinje na trećoj poziciji ima 5 bodova za ostatak. No, moram naglasiti da i prethoda 2004. i 2005. još je bolja. Znači ta kombinacija, ta dva godišta je puno bolja, ali ni ovi ne zaostaju po rezultatima, barem za sad. Vidjet ćemo, još je pred nama, rano je bilo što govoriti, ali materijala za jedan dobar rezultat sigurno ima. Mi smo zacrtali i ovu sezonu biti među prve tri ekipe u ligi. Prošle godine smo uspjeli osvojiti prvo mjesto. A sad, da li će se to ponoviti ove godine, vidjet ćemo. Ali biti među prvi tri, to sigurno hoćemo i nadamo se da će tako biti. Do kraja dana očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme s povremenim oborinama koje će biti na granici kiše i snijega.
Vjetar slab, najviša dnevna temperatura od minus 1 do 3 stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti, hvala na pozornosti, ugodan nastavak dana.